Kroz večerašnje izdanje Hronike Sana vodi vas Amira Šabić. Poštovani gledatelji, želimo vam dobroveče. Pratite novo izdanje informativne emisije Hronika Sana, izdanje za 14. aprilski dan. Slijedi najava. Mogu li se odluke donesene na posljednjoj sjednici općinskog vijeća reflektirati na isplatu budžetskih grantova korisnicima budžeta? Hoće li neusvajanje planova o radu općinskog organa uprave, radio televizije Sana i Centra za socijalni rad dovesti do financijske blokade općine Sanski most te pomenutog preduzeća i ustanove? Kako saznajemo, u općini Sanski most na upit o isplati budžetskih sredstava korisnicima dobili su negativan odgovor iz Ministarstva financija Unsko-Sanskog kantona. U ovome ministarstvu su mišljenja da poslije pomenutih odluka nije moguće vršiti dalje isplate iz općinskog budžeta. Ovu informaciju smo danas provjerili i u Centru za socijalni rad, gdje su nam također potvrdili da su dobili istovjetan odgovor. U praksi to bi moglo značiti i blokadu isplata korisnicima socijalnih davanja, odnosno ugroziti egzistenciju velikog broja građana. Ipak, kako su nam potvrdili iz općinskog organa uprave i Centra za socijalni rad, upit o konačnom tumačenju nastale situacije poslali su Ministarstvu financija Federacije Bosne i Hercegovine, odakle se očekuje odgovor. Više o ovoj temi bavit ćemo se u našim sutrašnjim informativnim emisijama. U posljednje 24 sata na bazi 317 testiranih uzoraka u Unsko-Sanskom kantonu prisustvo koronavirusa potvrđeno je kod 62 osobe. Najveći broj novih slučajeva zaraze, 27, i dalje bilježi Bihać. Slijedi Velika Kladuša sa 15, Cazin 8, Bosanska Krupa i Bužin po 5, dok se u Sanskom mostu evidentiraju 2 novozaražena. Na bolničkom liječenju nalaze se 72 pacijenta, a od tog broja 13 ih je na respiratornoj podršci. U istom periodu u kantonalnoj bolnici u Bihaću od posljedica zaraze koronavirusom preminulo je 9 pacijenata, od kojih i jedna osoba iz Sanskog mosta rođena 1941. godine. Kada je u pitanju zdravstveno-epidemiološka situacija u gradu na Sani, prema riječima doktorice Nade Elijaš, načelnice higijensko-epidemiološke službe Doma zdravlja Sanski most, ona je donekle poboljšana. Malo se poboljšala situacija, nije onako alarmantna kao u prethodnih par dana. 42 su pozitivna, 75 je samoizolacija, 2285 je testiranih. I dalje se vrši testiranje, slanje uzoraka, rješenja. Pojedinačni slučajevi se javljaju u COVID ambulante i budu smješteni u COVID odjelu ili se šalju Bihać. I pored poboljšanja epidemiološke slike u Sanskom mostu, na građane se po ko zna koji put apeluje da poštuju mjere zaštite i samozaštite, te da nose maske i održavaju ličnu higijenu. Krizni štab Federalnog ministarstva zdravstva procijenio je da je epidemiološka situacija u Federaciji Bosne i Hercegovine i dalje nepovoljna, te u skladu s tim preporučio da se ne skraćuje period zabrane kretanja u vrijeme Ramazana, odnosno da policijski sati u narednih 7 dana bude od 21 do 5 sati ujutru. Na posljednjoj sjednici kriznog štaba Federalnog ministarstva zdravstva razmatrana je trenutna epidemiološka situacija u Federaciji Bosne i Hercegovine, a na kojoj je ocijenjeno da je epidemiološka situacija i dalje nepovoljna. Predloženo je produženje mjera za narednih 7 dana kada će krizni štab ponovo zasjedati. To između ostalog podrazumijeva da ograničenje kretanja od 21 sat do 5 sati ostane na snazi, navodi se u saopćenju kabineta Federalnog ministra zdravstva. Prijedlog mjera će biti poslan Vladi Federacije Bosne i Hercegovine na usvajanje. Napomenuli su da krizni štab Federalnog ministarstva zdravstva predlaže, a Vlada Federacije Bosne i Hercegovine usvaja mjere. Ovakva odluka je uslijedila nakon zahtjeva premijera Novalića da se razmotri potencijalna relaksacija epidemioloških mjera, odnosno da policijski sat bude pomjeren sa 21 na 23 sata.
Pomjeranje policijskog sata predloženo je i zbog mjeseca Ramazana, ali je preporuka kriznog štaba da sve ostane kako i jeste u svrhu očuvanja zdravlja. U povodu obilježavanja 15. aprila Dana armije Republike Bosne i Hercegovine, Udruženje veterana i demobilisanih boraca općine Sanski most zajedno sa ostalim boračkim udruženjima sutra u 11 sati upriličit će polaganje cvijeća na centralnom spomen obilježju na Trgu Ljiljana. Kako bi se odala počast šehidima i poginulim borcima odbrambeno-oslobodilačkog rata u periodu od 1992. do 1995. godine. Nizom prigodnih sadržaja ovih dana se obilježava 29. godišnjica Armije Republike Bosne i Hercegovine. Prema programu obilježavanja, sutra će u Sanskom mostu, ali i ostalim općinama, biti upriličen obilazak spomen obilježja kako bi se polaganjem cvijeća, učenjem fatihe i minutom čutnje odala počast svima onima koji su svoje živote ugradili u temelje Bosne i Hercegovine. Polaganje cvijeća na spomenik oslobodiocima Sanskog mosta na Trgu Ljiljana planirano je u 11 sati. Iz sanskih boračkih udruženja su istakli da se na ovaj način nastoji sačuvati i prenijeti istina o značaju i ulozi Armije Republike Bosne i Hercegovine u odbrani suvereniteta i teritorijalnog integriteta naše zemlje. Armija Republike Bosne i Hercegovine je bila zvanična oružana snaga Republike Bosne i Hercegovine za vrijeme agresije na našu zemlju. Osnovana je u cilju očuvanja i zaštite države i njene teritorije kao suverene, nezavisne i slobodne države svih njenih građana, a datum osnivanja 15. april 1992. godine slavi se kao Dan armije. Savez lokalnih udruženja poljoprivrednika općine Sanski most zatražio je od nadležnih institucija da spriječe nomadsku ispašu koja i ove godine u velikoj mjeri prisutna na ovim prostorima. U ovom savezu ističu kako je započela proljetna sjetva te dodaju kako nomadska stada nanose velike štete na tek zasijanim poljoprivrednim usjevima. Također ukazuju i na opasnost pojave i širenja stočnih bolesti koje mogu desetkovati stočni fond. Nomađenje je potpuno zabranjeno i ja ne mogu da shvatim kako pored inspekcije i policije da se neko može usuđivati da to i dalje radi bez obzira, znači, na zakonske odredbe. Mi ćemo u narednom periodu, lično u stvari kao predsjednik, zadužen sam da djelujem, odnosno da uputim jedan dopis Ministarstvu unutrašnjih poslova i da se vidi na koji način stvar da se ta šteta nadoknadi. Ima tamo svoje u stvari klauzule koje se toga tiču, to je jako kažnjivo i ja bi ovom prilikom upozorio da to ne rade. Naša općina je, znači, vijeće u proteklom mandatu je donijelo jednu odluku kojom se strogo zabranjuje, znači, nomađenje, a posebno se zabranjuje, znači, dolazak ovaca sa drugih područja, odnosno područja drugih općina ili gradova. U kantonalnoj upravi za inspekcijske poslove kažu kako nomadi koji uđu na područje neke od lokalnih zajednica u Unsko-Sanskom kantonu moraju imati ugovor o zakupu zemljišta ukoliko žele da napasaju svoja stada. Dodaju da je protiv vlasnika veoma teško primijeniti zakonske sankcije budući da se oni nalaze u neprestanom pokretu. Kada inspektori dođu na lice mjesta, nomadi već nisu tamo. Sem toga, riječ je o planinskim područjima gdje su putevi teško prohodni, što otežava djelovanje inspektora, kažu u inspekciji. U Veterinarskom zavodu Unsko-Sanskog kantona ističu kako je nekontrolisano nomađenje veoma opasno, jer je mahom riječ o stadima koja nisu obuhvaćena veterinarskom i zdravstvenom kontrolom, te se slobodno kreću kroz cijelu zemlju. Podsjećaju kako su zarazne bolesti prije 10 godina u značajnoj mjeri naštetile ovčarstvu na ovim prostorima. Broj ovaca je tada iznosio 11.000, dok je danas registrovano tek oko 7.000 ovih domaćih životinja. U okviru realizacije projekta Ekonomsko osnaživanje socijalno i materijalno ugroženih osoba i mladih osoba s područja općine Sanski most, kroz proizvodnju povrća u plastenicima, a koji općina Sanski most provodi u saradnji s nevladinom organizacijom Muslim Aid iz Sarajeva, izvršen je odabir 20 korisnika koji će biti uključeni u pomenuti projekat. Krajem mjeseca februara općina je raspisala javni poziv za dodjelu plastenika putem sufinansiranja na koji se prijavilo ukupno 49 aplikanata.
Od toga je zbog ograničenog broja odabrano 20 korisnika, a rang lista izabranih korisnika objavljena je danas na službenoj internet stranici općine Sanski most. Kako su nas upoznali iz nadležne općinske službe, narednih dana očekuje se potpisivanje ugovora i isporuka plastenika na parcele izabranih aplikanata. Podsjećamo, humanitarna organizacija Muslim Aid Sarajevo i općina Sanski most potpisali su sporazum o saradnji u okviru projekta Ekonomsko osnaživanje socijalno i materijalno ugroženih i mladih osoba kroz proizvodnju povrća u plastenicima. Potpisivanjem sporazuma ozvaničen je nastavak saradnje ove humanitarne organizacije i općine Sanski most na projektu u oblasti razvoja plasteničke proizvodnje, a sličan projekat realizovan je i prije nekoliko godina. Ovim projektom, čija je vrijednost oko 50.000 konvertibilnih maraka, osigurana su donatorska sredstva za dodjelu 20 plastenika od 100 kvadratnih metara sa dodatnom opremom. Finansiranje će biti po principu po 40% od humanitarne organizacije Muslim Aid i općine Sanski most, te 20% vlastitog učešća korisnika. Projekt ima za cilj da se izabere i obuči 20 korisnika koji bi kroz obaveznu edukaciju stekli osnovne poljoprivredne i poslovne vještine potrebne za plasteničku proizvodnju. Općina će ovaj projekat finansirati budžetskim sredstvima iz ovogodišnjeg programa o utrošku sredstava u poljoprivredi. Iako se radi o relativno novom vidu poljoprivredne proizvodnje, plastenička proizvodnja na području naše općine posljednjih godina bilježi porast, te je sve više prihvaćena kako kod ljudi koji imaju iskustvo u poljoprivredi, tako i kod onih koji se nikada nisu susreli s tim. Upravo iz tog razloga općina Sanski most zajedno sa poljoprivrednim proizvođačima u ovoj godini planira realizirati pomenuti projekat koji ima za dodatno pospješiti razvoj plasteničke proizvodnje na području Sanske općine. Zbog nepovoljnih vremenskih uslova na većini nogometnih terena Unsko-sanskog kantona, takmičarska komisija Nogometnog saveza USK po drugi put u posljednjih 7 dana donijela je novu odluku da se sve utakmice drugog kola kantonalnog kupa, koje su bile planirane da se odigraju danas, odlažu za 7 dana. Inače, danas je na stadionu Bare u Bosanskoj Otoci trebala biti odigrana odgođena utakmica između nogometnog kluba Sloge iz Bosanske Otoke i nogometnog kluba Rudar Kamengrad. Na jučer održanoj sjednici Komisije za takmičenje Nogometnog saveza Unsko-sanskog kantona donijeta je odluka o odgodi svih utakmica kantonalnog kupa. Kako se navodi u obrazloženju odluke, zbog vremenskih nepogoda i obilnih snježnih padavina, te nemogućnosti organiziranja i odigravanja utakmica drugog kola kupa USK koje su bile zakazane za 14. april ove godine, takmičarska komisija je donijela odluku da se sve utakmice drugog kola odigraju u narednu srijedu, odnosno 21. aprila s početkom u 17 sati. Jedini predstavnik Sanskog mosta u kantonalnom kupu, nogometni klub Rudar iz Kamengrada, koji ima velike ambicije u ovom takmičenju, za protivnika u ovom kolu imao je ekipu Sloge iz Bosanske Otoke. Utakmica je trebala biti odigrana na stadionu Bare u Bosanskoj Otoci, međutim, posljednjom odlukom takmičarske komisije je odgođena i prolongirana za 7 dana, kao i ostala 3 susreta ovog kola u kojima se sastaju Brekovica Mladost, Vrnograč Bajer 99, Omladinac 75 i Bratstvo Krajišnik. Šta nam je to vrijeme donijelo danas i kakve nas vremenske prilike očekuju u narednim danima, saznajmo u prognozi koja slijedi. Danas je u našem gradu preovladavalo oblačno vrijeme sa kišom i susnježicom, dok je u višim područjima i na planinama zabilježen snijeg. Vjetar slab do umjeren, sjeverni i sjeverozapadni. Jutarnja temperatura zraka iznosila je 1 stepen, a dnevna 8 stepeni.
Sutra će u Sanskom mostu biti pretežno sunčano. U jutarnjim satima po kotlinama moguća magla. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeverozapadni. Jutarnja temperatura zraka iznosit će minus 4 stepena, a dnevna 12 stepeni Celzijusa. Biometeorološke prilike će biti razmjerno povoljne. Jutro će biti hladno, potrebno je zaštiti se od hladnoće. Danju će uz povremena sunčana razdoblja vrijeme imati povoljan uticaj na raspoloženje i motivaciju. Manje nestabilnosti u poslijepodnevnim satima mogu kod najosjetljivijih meteoropata uzrokovati manje tegobe. Poštovani gledatelji, pratili ste informativnu emisiju Hronika sana. Učinite to i sutra u 18:30. Do gledanja.